tajnica. Dobro jutro, časni sude, predmet IT 0474T, tužitelj protiv Jadranka Prlića, Bruna Stojića, Slobodana Praljka, Milivoja Petkovića, Valentina Ćorića i Berislava Pušića. Predsjedavajući sudac, mikrofon, molimo. Molimo mikrofon za suca. Čujete li me? Da. Zamolit ću strane u postupku da se predstave. Tužitelj, dobro jutro, časni sude. Ken Scott zastupa tužiteljstvo. Drago mi je što sam ponovno u sudnici pred vama. Hvala, časni sude. Predsjedavajući, hvala. Obrana, molim, predstavite se. Obrana, dobro jutro, časni sude. Michael Karnovas, odvjetnik Jadranka Prvića, zajedno sa Suzanom Tomanović i gospođom Jurković. Mikrofon, molimo. Dobro jutro, časni sude, Senka Nožica, zajedno sa kokanzlom Karimom Kanom i zajedno sa legal asistentom Anom Katulu. Dobro jutro, časni sude, Nataša Fovo Ivanović i Nika Pinter za generala Praljka. Dobro jutro, časni sude, general Mitro i Vesna Alaburić, kaunseliza Milivoja Petkovića i moji suradnici Natalija Labović i Slavko Matešković. Hvala lijepo. Dobro jutro, časni sude, za obranu Valentina Ćorića, Dijana Tomašegović Tomić, kokansel Dražen Plavec i legal asistent Ester Kirš. Hvala. Dobro jutro, časni sude, za obranu gospodina Pušića, danas advokat Fahrudin Grišimović iz Sarajeva i moj uvaženi kolega gospodin Volić i gospodin Sahota. Merci. Dobro, hvala. Tužitelj, oprosti za časni sude, ispričavam se. Ja nisam znao da li će se svatko ponaosob predstavljati. Ja sam propustio predstaviti kolegu Stringera, zastupnika tužitelja gospodina Rolanda Bosa i našeg referenta Tomasa Nižela. Hvala. Predsjedavajući, hvala. Raspravno vijeće se danas sastalo da bi donijelo presudu u predmetu tužitelj protiv Jadranka Prlića, Brune Stojića, Slobodana Praljka, Valentina Ćorića, Milivoja Petkovića i Berislava Pušića. Ja ću sada pročitati sažetak zaključaka vijeća s tim da je jedina mjerodavna pisana presuda, a primjerci te presude bit će na raspolaganju stranama u postupku i javnosti kada se sjednica završi. Vijeće bi na samome početku željelo zahvaliti svima koji su pridonijeli dobrom odvijanju ovoga postupka. Od njegovog početka 26. travnja 2006. a posebno suradnicima vijeća. Tijekom suđenja, koje je završilo 2. ožujka 2011. vijeće je uvrstilo u spis skoro 10.000 dokaznih predmeta, saslušalo 145 svjedoka optužbe, među kojima 6 vještaka, kao i 61 svjedoka obrane, među kojima je bilo 7 vještaka. Presuda ima 2629 stranica u 6 svezaka, a ima i 4 dodatka, kao i djelomice suprotna ili izdvojena mišljenja suca Treksela i mene, što zorno prikazuje složenost ovog predmeta. Ovaj predmet bavi se konkretno navodima iz optužnice. Naime, tužiteljstvo šestorici optuženih
stavlja na teret da su od 18. studenog 1991. do travnja 1994. sudjelovali u udruženom zločinačkom pothvatu podjarmljivanja muslimana i drugih nehrvata koji su živjeli na teritorijama Republike Bosne i Hercegovine za koje se tvrdilo da pripadaju hrvatskoj zajednici, a kasnije Republici Herceg Bosni. Kako bi s tih prostora definitivno te ljude protjerali i uspostavili hrvatski teritorij u granicama Banovine Hrvatske. Šestorici optuženih se stavlja na teret da su u periodu od 2,5 godine u 8 općina i cijelom nizu zatočeničkih centara počinili kaznena djela koja se navode u 26 točaka optužnice. Konkretnije, optuženi su prema navodima u okviru udruženog zločinačkog pothvata počinili sljedeća kaznena djela: progon, točka 1, ubojstvo, točka 2, silovanje, točka 4, deportaciju, točka 6, prisilno premještanje, točka 8, zatvaranje, točka 10 i nehumana djela, točke 12 i 15, kao zločine protiv čovječnosti. Oni su također optuženi i za teške povrede ženevskih konvencija iz 1949. i to za sljedeća djela: hotimično lišavanje života, točka 3, seksualno zlostavljanje, točka 5, protupravna deportacija, prisilno premještanje i protupravno zatočenje civila, točke 7, 9 i 11, nečovječno postupanje, točke 13 i 16, i uništavanje i oduzimanje imovine širokih razmjera koje nije opravdano vojnom nuždom, a koje je izvedeno protupravno i bezobzirno, točke 19 i 22. Najzad, na teret im se stavlja okrutno postupanje, točke 14 i 17, protupravni fizički rad, točka 18, bezobzirno razaranje gradova i sela, točka 20, uništavanje ili hotimično nanošenje štete ustanovama namijenjenim religiji ili obrazovanju, točka 21, pljačkanje javne i privatne imovine, točka 23, kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Što se tiče općine Mostar, tužiteljstvo navodi da su šestorica optuženih počinili protupravni napad na civile, točka 24, protupravno teroriziranje civila, točka 25, te okrutno postupanje opsadom istočnog Mostara, točka 26, kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Na samom početku ću govoriti o zaključcima vijeća u vezi s kaznenim djelima koja su počinili pripadnici HVO-a. U općini Mostar, općinski HVO je od 1992. godine uz pomoć Hrvatskog vijeća obrane Hrvatske zajednice Herceg Bosne provodio politiku stavljanja muslimana u općini u niži položaj. Napetosti između Hrvata i muslimana rasle su tijekom 1992. godine i to naročito u općini Prozor. Dana 23. listopada 1992. Hrvatsko vijeće obrane napalo grad Prozor i okolna mjesta. Nakon stavljanja grada Prozora i sela Paljike pod kontrolu, pripadnici HVO-a su počevši od 24. listopada 1992. uništili više muslimanskih kuća i vozila u gradu, te spalili jednu kuću i ubili dvije osobe u Paljikama. 11. i 12. siječnja 1993. došlo je do prvih sukoba Hrvatskog vijeća obrane i armije BiH u općini Gornji Vakuf. Dana 16. siječnja 1993. glavni stožer HVO-a je naređenjem od prethodnog dana pozvao armiju BiH u Gornjem Vakufu da svoje snage počini HVO-u. Armija BiH je taj zahtjev odbila. 18. siječnja 1993. HVO je napao grad Gornji Vakuf kao i nekoliko okolnih sela. Sukobi HVO-a i armije BiH trajali su nekoliko dana. Tijekom tih napada HVO
je uništio stambene objekte muslimana Gornjega Vakufa. HVO je više granata ispalio na selo Duša, uzde čega je došlo do razaranja muslimanskih kuća i pogibije 7 osoba. Tijekom tog istog napada 18. siječnja 1993. uništeno je više kuća u selima Hrasnica, Uzričje i Ždrimci. Nakon što su ova sela i Dušu stavili pod kontrolu, vojnici HVO-a su spalili kuće koje su bile vlasništvo muslimana. Snage HVO-a su u Hrasnici, Uzriću i Ždrimcima ukrali imovinu koja je bila vlasništvo muslimana. U 4 sela snage HVO-a su hapsile žene, djecu, kao i starije osobe. Zatočili ih i premjestili iz njihovih sela na teritorije pod kontrolom armije BiH. Za vrijeme zatočenja vojnici HVO-a su ljude tukli ili im prijetili, i to nekim stanovnicima Uzričja i Ždrimaca, i tjerali ih da mole kršćanske molitve ispred mekteba. Počevši od 18. siječnja 1993. HVO je 40 do 60 muškaraca muslimana zatočio u tvornici namještaja u Trnovači, koja se nalazi u općini Gornji Vakuf. Vojnici su neke od njih tukli i ili zlostavljali. Na primjer, dva vojnika HVO-a su Hasanu Behli odsjekli uho, a poslije mu gazili po rani. Nakon otprilike 2 tjedna zatočenja, ti muškarci muslimani bili su razmijenjeni ili premješteni na druge lokacije. U proljeće 1993. došlo je do povećanja napetosti između armije BiH i HVO-a u općinama Mostar, Prozor, Stolac i Jablanica. U travnju 1993. HVO je armiji BiH u općini Jablanica uputio novu zapovjed da mu se počini, i to najkasnije do 15. travnja 1993. Nakon što je armija BiH odbila da se počini, HVO je 17. travnja 1993. izveo napade na općine Prozor i Jablanica. Od 17. do 19. travnja 1993. HVO je napao sela Parcane, Lizoperce i Tošćanicu u općini Prozor, gdje je spalio kuće muslimana i ubio 2 osobe. Dana 17. travnja HVO je granatirao sela Soviće i Doljane u općini Jablanica. Nakon borbi i do 23. travnja 1993. HVO uhapsio vojnike armije BiH, vojno sposobne muškarce muslimane, žene, djecu i starce istih sela, i odveo ih u školu u Sovićima, gdje je više njih bilo zatočeno u vrlo teškim uslovima do 5. svibnja 1993. Vojnici HVO-a su zatočenike, uključujući i žene, tukli i maltretirali i ubili 4 vojnika armije BiH. Neki od zatočenika bili su primoravani da izvode radove na položajima HVO-a. Dok su neki zatočeni muškarci bili prebacivani u zatvoru Ljubuškom 18. travnja 1993. vojnici HVO-a, među kojima su bili i pripadnici kažnjeničke bojne, jako su ih tukli i ponižavali. Počevši od 19. travnja 1993. vojnici HVO-a su okupili oko 400 žena, djece i staraca iz Sovića i Doljana u kućama u Junuzovićima u općini Jablanica, gdje su ih držali zatočene do 4. ili 5. svibnja 1993. i neke od njih zlostavljali. Nakon posjeta zajedničke delegacije HVO-a i armije Bosne i Hercegovine, u kojoj su među ostalima bili Milivoj Petković i Berislav Pušić, kao i više članova međunarodnih organizacija, HVO je 5. svibnja zatočenike
iz škole u Sovićima i kuća u Junuzovićima, zatočenike prebacio u Gornji Vakuf. 20. travnja 1993. u općini Jablanica su pripadnici HVO-a, među kojima je bio i Mladen Naletilić, zatočili više vojnika armije Bosne i Hercegovine u jednom ribnjaku u blizini Doljana, gdje su ih teško pretukli, ponižavali, vrijeđali ih i prijetili im smrću. Istoga dana HVO je u općini Čapljina uhapsio muslimane civile, uključujući ugledne osobe, i zatočio ih u vojarni Grabovina i u zatvoru u Dretelju. 9. svibnja 1993. HVO je izveo opći napad na armiju BiH u Mostaru, tijekom kojega je zauzeo stambeni blok Vranica, u kojem se nalazio stožer armije BiH. Tijekom te operacije, koja je trajala nekoliko dana, vojnici Hrvatskog vijeća obrane minirali su Baba Beširovu džamiju. Vojnici HVO-a su masovno hapsili muslimane iz zapadnog Mostara, odvajali muškarce od žena, djece i staraca. Pripadnici armije BiH bili su zatočeni u zgradi MUP-a i u Duhanskom institutu, gdje su bili jako pretučeni. Drugi muškarci, bez obzira na to da li su bili pripadnici armije BiH ili ne, bili su zatočeni i premlaćivani u zgradi Strojarskog fakulteta. 10 vojnika armije BiH umrlo je uslijed posljedica tog nasilja. Žene, djeca i starci iz zapadnog Mostara poslani su na heliodrom, gdje su bili zatočeni više dana, nakon čega su se vratili kućama. Još uvijek u Mostaru od svibnja 1993. do veljače 1994. vojnici HVO-a su sustavno protjerivali muslimane iz zapadnog Mostara, i to konkretno izvođenjem opsežnih operacija deložiranja sredinom svibnja, sredinom lipnja, početkom srpnja i u rujnu 1993. Muškarci su bili zatočeni na heliodromu, a obitelji protjerane u istočni Mostar. Među zatočenim muškarcima nije se radila razlika između civila i boraca. U srpnju 1993. HVO je nakratko zatočio te muškarce na Strojarskom fakultetu, gdje su bili teško pretučeni. Dvojica od tih ljudi su umrla nakon što su ih tukli cijelu noć. Od lipnja 1993. do travnja 1994. HVO je pod opsadom držao istočni Mostar. Tijekom tog razdoblja je na istočni dio grada, kao i na četvrt Donja Mahala u zapadnom dijelu, izveden dugotrajni vojni napad HVO-a, koji se konkretno sastojao od stalnog, intenzivnog granatiranja i vatre iz drugog naoružanja. Uslijed granatiranja su mnogi civili, ali i članovi međunarodnih organizacija, bili ranjeni i izgubili živote. Osim toga, oštećeno je ili uništeno 10 džamija. HVO je zaprečavao, a ponekada i potpuno blokirao, prolaz humanitarne pomoći. Muslimansko stanovništvo bilo je prisiljeno živjeti u iznimno teškim uvjetima, bez hrane, vode, električne energije i adekvatne njege. Dana 8. studenog 1993. tijekom ofenzive, jedan tenk HVO je cijeloga dana otvarao vatru po starome mostu, zbog čega se most nije mogao koristiti i skoro se srušio. Most se zaista i srušio u jutarnjim satima 9. studenog 93. Vijeće je većinom glasova zaključilo, uz moje suprotno mišljenje, da je rušenje mosta prouzrokovalo neproporcionalnu štetu muslimanskom stanovništvu istočnog Mostara, iako ga je armija BiH koristila, pa je stoga
za HVO predstavljao legitiman vojni cilj. Tijekom deložacija u Mostaru, vojnici Hrvatskog vijeća obrane bili su iznimno nasilni. Muslimane su budili usred noći ili u ranu zoru, udarali ih i tjerali da odu iz svojih domova, katkada u pidžamama. Mnoge žene, uključujući jednu djevojku od 16 godina, su vojnici HVO-a silovali prije nego što su ih natjerali da prijeđu crtu bojišnice prema istočnom Mostaru. Vojnici HVO-a su također oduzimali ključeve stanova muslimanima i iz stanova krali vrijedne predmete. Neki su vojnici čak slali zatočenike s heliodroma da bi pljačkali stanove istjeranih muslimana. HVO je tijekom ljeta 1993. izveo slične akcije u drugim općinama Herceg Bosne. HVO je najprije hapsio muškarce, muslimane, bez obzira da li se radilo o vojnicima Hrvatskog vijeća obrane, vojnicima armije BiH ili vojno sposobnim muškarcima i zatočavao ih u zatvorima u Dretelju, Gabeli, Ljubuškom i na heliodromu. Ili u drugim zatočeničkim centrima gdje su često bili žrtve teškog maltretiranja. Potom je HVO provodio kampanju masivnog hapšenja žena, djece i staraca u tim istim općinama, a onda ih premještao na teritorije pod kontrolom armije Bosne i Hercegovine i to katkada nakon što ih je nekoga kraće, nekog duže držao zatočene u dramatičnim uvjetima. Tako je bilo u općini Čapljina gdje je HVO od 30. lipnja do sredine srpnja 1993. proveo kampanju masovnog hapšenja muškaraca muslimana. Otprilike sredinom srpnja 1993. pripadnici HVO-a su spalili kuće muslimana u Bivoljem brdu, opljačkali njihovu imovinu i razorili džamije u Lokvama i u Višićima. Od srpnja do rujna 1993. pripadnici HVO-a prebacivali su žene, djecu i starce iz sela Domanovići, Bivolje brdo, Počitelj i grada Čapljine u silos u Čapljini ili na teritorije pod kontrolom armije Bosne i Hercegovine. Vijeće je većinom glasova, uz moje suprotno mišljenje, zaključilo da je dana 13. srpnja 1993. HVO u Domanovićima hicima iz vatrenog oružja ubio dvije mlade muslimanke. U Bivoljem brdu HVO je ubio jednog 83-godišnjeg invalida. Nekoliko dana kasnije, 16. srpnja 1993. pripadnici HVO-a uhapsili su 12 muškaraca muslimana u selu Bivolje brdo, ubili ih, a tijela spalili i zakopali u blizini starog rudnika boksita u selu. Muškarci, žene, djeca i starci koje je HVO zatočio od srpnja do listopada 1993. u silosu u Čapljini bili su u zatočeništvu u vrlo teškim uvjetima. Čak su spavali na podu, bez pokrivača, iako je bilo vrlo hladno. Hrane je bilo malo, a sanitarnih prostorija nije bilo. HVO je zatim te ljude prebacio na teritorije pod kontrolom armije BiH. U općini Stolac HVO je početkom srpnja 1993. također proveo masovnu i sustavnu kampanju razoružavanja i hapšenja muslimana pripadnika Hrvatskog vijeća obrane, vojnika armije BiH i vojnosposobnih muškaraca muslimana i zatočio ih u zatvorima u Dretelju, Gabeli, Ljubuškom i na heliodromu. Nakon toga, HVO je tijekom srpnja i kolovoza 1993. proveo kampanju hapšenja, zatočenja i premještanja žena, djece i staraca iz općine Stolac. Tijekom tih hapšenja, jedan vojnik HVO ubio je jednu mladu ženu od 17 godina rafalom iz vatrenog oružja. Više stotina uhapšenih osoba
bile su zatočene na više mjesta, konkretno u školi u Aladinićima, gdje su uvjeti zatočeništva bili vrlo teški. Nakon što su bili zatočeni u periodu od nekoliko dana do nekoliko mjeseci, neki su bili u zatočeništvu do studenog 1993. Muslimani su prebačeni za Blagaj. U srpnju 1993. HVO je spalio Sultan Selimovu džamiju u Stocu, opljačkao više muslimanskih kuća u Borojevićima i zatim spalio i opljačkao imovinu koja je bila vlasništvo muslimana u Pješivac Gredi. Od svibnja 1993. HVO je, među ostalim, rekvirirao Koštanu bolnicu da bi u njoj do listopada 1993. držao zatočene muškarce muslimane iz općine Stolac. Petorica njih umrla su uslijed batinanja i užasnog zlostavljanja koje su pretrpjeli od strane pripadnika HVO-a. Drugi zatočenici bili su izloženi izuzetno nasilnom zlostavljanju i do današnjega dana trpe posljedice uslijed toga. Dana 14. srpnja 1993. su vojni policajci HVO-a u Buni odveli jednog mladog muslimana koji je tada imao 16 godina i njegovog djeda u zgradu vojne policije. Mladića su jako izudarali nogama, šakama i električnim kabelom. Zatim su ta dva čovjeka odveli do jedne provalije na obali Neretve i pucali im u leđa, pritom teško ranivši mladića i ubivši mu djeda. Od lipnja do sredine kolovoza 1993. HVO je napao desetak sela u općini Prozor. Pripadnici HVO-a uništili su imovinu muslimana i džamiju u Skorobućanima, spalili više kuća u Lugu i oštetili imovinu muslimana iz sela Podaniš, koje se još naziva i Podanis. 19. srpnja 1993. vojnici HVO-a ubili su tri muškarca nakon što su ih pretukli u selu Prajine, kao i dva muškarca i jednu ženu na brdu Tolovac. U lipnju i kolovozu 1993. HVO je hapsio muslimane muškarce, među kojima je bilo i maloljetnika, kao i starijih i bolesnih u općini Prozor, i držao ih u zatočeništvu nekoliko tjedana na više lokacija. HVO je tako tijekom ljeta 1993. više tjedana držao, dakle, te osobe. Tijekom ljeta 1993. HVO je držao 400 do 500 muškaraca muslimana u srednjoj školi u Prozoru, gdje se s njima okrutno postupalo i tjeralo ih se da izvode radove na crti bojišnice, tijekom kojih su neki bili ranjeni ili su poginuli. HVO je zatočene muslimane držao i u tehničkoj školi i u vatrogasnom domu, kao i u zgradi Unisa, gdje su neke od njih tukli. U srpnju 1993. muškarci muslimani koje je HVO držao zatočene objektima MUP-a bili su prisiljavani da izvode radove na crti bojišnice, tijekom čega su bili izloženi zlostavljanju. Neki zatočenici bili su zlostavljani između ostaloga i seksualno. Osim toga, vojnici HVO-a su 31. srpnja 1993. na Crnom vrhu hicima iz vatrenog oružja ubili 11 zatočenika koji su bili vezani telefonskom žicom oko vrata i primorani da kao živi štitovi hodaju prema položajima armije BiH. HVO je u općini Prozor hapsio i žene, djecu kao i starije muslimane i zatočio ih u kućama u Podgrađu, Lapsunju i Dugama, gdje su boravili u klimi terora
i vrlo lošim uvjetima, bili izloženi zlostavljanju, prijetnjama, krađi i gdje su neke žene bile žrtve seksualnog nasilja od strane pripadnika HVO-a i to katkada svakodnevno. Dana 28. kolovoza 1993. HVO je te osobe prebacio na teritorije pod kontrolom armije BiH i tom prilikom pucao na neke od njih i ranio ih. Neke od tih žena, djece i staraca su se kratko nakon toga vratili u općinu Prozor. HVO ih je ponovno uhapsio i zatočio u Dugama, gdje su do prosinca 1993. bili izloženi fizičkom, psihičkom, ali i seksualnom nasilju. Prilikom zauzimanja Raštana 24. kolovoza 1993. vojnici HVO-a ubili su 4 čovjeka koji su se već predali. Zatim su prijetili ženama i djeci koji su bili na mjestu događaja i ukrali im sve predmete od vrijednosti. Nakon toga, žene i djeca nisu imali drugog izbora osim da odu na teritorije pod kontrolom armije BiH. Idu Ljubuški. Najzad, u opštini Ljubuški. U julu i avgustu 1993. godine HVO je popisao vojno sposobne muškarce, razoružao ih i ograničio im kretanje. A potom je proveo masovna hapšenja tokom kojih su stotine muškaraca zatvorene u zatvoru u Ljubuškom i na heliodromu. Brojne prazne stanove u opštini Ljubuški, u kojima su nekada živjeli muslimani, zauzeli su Hrvati i Srednje Bosne. Uzeli ste svoj mesi. Uporedo sa masovnim hapšenjima, HVO je osnovao i vodio čitavu mrežu zatočeničkih centara za muslimane. Vojna policija HVO-a tako je u junu 1992. godine osnovala zatočenički centar u krugu nekadašnje stanice policije u Ljubuškom. 3 mjeseca kasnije HVO je otvorio heliodrom, nekadašnji vojni kompleks JNA, koji se nalazio u južnom delu Mostara, pretvorivši ga u zatočenički centar. Zatvori u Dretelju i Gabeli, smešteni u bivšim kasarnama JNA, počeli su sa radom od aprila 1993. Zatočenički centar vojno se aktivno koristio u najmanju ruku između avgusta 1993. godine i januara 1994. Osnivanje ovih zatočeničkih centara HVO-u je omogućilo da u zatočeništvo drži hiljade osoba muslimanske nacionalnosti, ne razlikujući civile od vojnika. Veće je utvrdilo, pre svega zahvaljujući svedočenjima nekadašnjih zatočenika, da su životni uslovi u ovim zatočeničkim centrima bili izuzetno teški. Prostorije nisu bile prilagođene za smeštaj tako velikog broja ljudi, a prenatrpanost je postala naročito osjetna tokom leta 1993. godine, posle velikih talasa hapšenja u maju i julu 1993. Zatočenici u zatvoru u Ljubuškom jedva da su imali dovoljno mesta da sednu na pod. U zatvoru u Dretelju nagurali su ih u hangare i podzemne tunele. U svim zatočeničkim centrima zatočenici su bili pothranjeni, a higijenski uslovi su bili očajni. Neki nisu imali pristup mokrom čvoru, pa su bili prisiljeni da vrše nuždu služeći se improvizovanim posudama. Najveći deo vremena nije im obezbeđivana odgovarajuća zdravstvena nega za lečenje bolesti od kojih su patili usled nezdravih životnih uslova i za saniranje rana koje su im tokom zlostavljanja nanosili pripadnici HVO-a.
achevons. Certains en garderont les séquelles. Neki će zbog toga doživotno trpeti posledice. Veće ističe da su posebno teški uslovi vladali u samnicama na heliodromu i u zatvoru u Dretelju, u kojima su zatočenici bili lišeni vode, hrane, uslova za ličnu higijenu, pa čak i svetla. U ovim zatočeničkim centrima muslimani su također bili podvrgavani zlostavljanju. Pripadnici HVO-a redovno su ih tukli i izlagali izuzetno teškim patnjama. U zatočeničkom centru Vojno pripadnici HVO-a su nekim zatočenicima nanosili opekotine cigaretima. Ivica Kraljević, pripadnik vojne policije i zapovednik zatvora u Ljubuškom, je zajedno sa još dva čoveka, jednog zatočenika u zatvoru podvrgavao elektrošokovima sve dok ovaj nije izgubio svest. Osobe koje su dolazile s polja, između ostalih pripadnici vojne policije, dobijale su odobrenje, naročito od zapovednika prve brigade HVO-a, da uđu u prostorije zatvora u Dretelju i Gabeli i tamo tuku zatočenike. Boško Previšić, zapovednik zatvora u Gabeli, lično je hicima iz vatrenog oružja ubio jednog vojnika armije BiH. Najmanje dva zatočenika u zatvoru u Dretelju su preminula od posledica zlostavljanja ove vrste. Pripadnici vojne policije također su hicima iz vatrenog oružja ubili tri zatočenika, pošto su otvorili vatru na hangare u kojima su zatočenici bili zatvoreni. Mario Mihalj, koji je upravljao zatočeničkim centrom Vojno, premlatio je, a potom iz vatrenog oružja ubio jednog muslimana zatočenog u centru. Pripadnici HVO-a također su redovno vređali i ponižavali zatočenike. U zatvoru u Dretelju zatočenike su prisiljavali da jedu, služeći se primjerom, priborom koji se nikada nije prao. A svoj oskudni obruk morali su da privedu kraju za svega nekoliko sekundi, jer bi u protivnom bili kažnjeni. Zatočenike koji nisu jeli dovoljno brzo prisiljavali su da legnu na užarani asfalt i da se bez košulje valjaju po zemlji. Jednog zatočenika na heliodromu prinudili su da poliže vlastitu krv kako, citiram, balijska krv ne bi ostala na hrvatskoj zemlji. Kraj citata, po rečima njegovih tamničara iz redova vojne policije. Zatočenici na heliodromu u zatočeničkom centru Vojno i u zatvoru u Ljubuškom prisiljavani su da obavljaju opasne radove na liniji fronta, pri čemu je jedan broj zatočenika ranjen ili je poginuo u razmeni paljbe između armije BiH i HVO-a. Zatočenici na heliodromu ranjavani su ili su ginuli dok su ih duž linije fronta koristili kao živi štit. Kada je zatvor u Dretelju zatvoren početkom oktobra 1993. godine, zatočenici su prebačeni u druge zatočeničke centre, među kojima su zatvor u Gabeli i Heliodrom. Zatočenički centar Vojno nastavio je sa radom do januara 1994. Heliodrom i zatvori u Ljubuškom i Gabeli zatvoreni su u aprilu 1994. Počeo od decembra 1993. godine, u skladu sa odlukom Mate Bobana, tadašnjeg predsjednika Hrvatske Republike Herceg Bosne, o zatvaranju svih zatočeničkih centara, HVO je svoje zatočeničke centre ispraznio. Zatočenici su morali da zajamče da će otići iz Herceg Bosne zajedno sa članovima porodice tako što bi pokazali garantno pismo iz treće države spremne da ih prihvati. Potom bi ih premestili u Hrvatsku dok ne odu u navedenu treću državu. Neki zatočenici su bili prisiljeni da zajedno sa porodicom odu na teritoriju pod kontrolom armije BiH. Najzad, HVO je jedan broj zatočenika upotrebio u sklopu politike razmene sa armijom BiH. U opštini Vareš,
koja se nalazi u Srednjoj Bosni. Havel je podsticao, pa čak i vršio pritisak na hrvatsko stanovništvo da napusti teritoriju opštine i ode u Herceg Bosnu. HVO je također počinio brojne zločine nad muslimanima u toj opštini. Dana 23. oktobra 1993. godine pripadnici HVO-a su počeli da hapse i privode muškarce muslimanske nacionalnosti u gradu Vareš. Većina je zatočena u srednjoj, a potom osnovnoj školi u Varešu, u kojima su vladali veoma teški uslovi zatočeništva i u kojima su ih pripadnici HVO-a tukli. Između 23. oktobra i 4. novembra 1993. muškarci muslimanske nacionalnosti su također bili zatočeni u Vareš Majdanu. Vojnici HVO-a su nad njima vršili nasilje i ponižavali su ih. Primjera radi, jednog zatočenika su primorali da odseče vlastitu bradu i da je pojede. Oko 3. novembra snage HVO-a su se povukle iz grada Vareša prema Kiseljaku. Približno tog datuma, HVO je napustio svoje zatočeničke centre, ostavljajući za sobom zatočenike, među kojima su neki uspeli da se prijave kod UNPROFOR-a. Pre odlaska iz Vareša, pripadnici HVO-a su silovali dve muslimanke iz grada. Pripadnici HVO-a također su pljačkali prodavnice i kuće u vlasništvu muslimana. Pored toga, oružane snage HVO-a su 23. oktobra 1993. godine u jutarnjim satima krenule u napad na selo Stupni Do, naseljeno muslimanskim stanovništvom. Vojnici specijalnih jedinica Maturice i Apostoli silovali su i seksualno zlostavljali tri žene iz sela. Također su tokom napada ubili 36 lica, među kojima i troje dece uzrasta 13, 8 i 3 godine. Selo je u potpunosti razoreno, a meštanima je oduzeta imovina. Veće je utvrdilo da su najviše vlasti u HVO-u pokušale da uvere predstavnike međunarodne zajednice da je istraga u vezi sa ovim zločinima u taku. Iako istraga nikada nije sprovedena. Dapače, Ivica Rajić, zapovednik snaga HVO-a u Varešu, nastavio je sa obavljanjem dužnosti pod pseudonimom Viktor Andrić i nikada nije krivično gonjen. Veće je većinom glasova, uz moje suprotno mišljenje, utvrdilo da je sukob između HVO-a i armije BiH tokom ovog razdoblja bio međunarodni sukob. Naime, iz dokaza se vidi da su se snage hrvatske vojske borile zajedno sa pripadnicima HVO-a protiv armije BiH, a da je Republika Hrvatska vršila opštu kontrolu nad oružanim snagama i civilnim vlastima najpre Hrvatske zajednice, a potom Hrvatske Republike Herceg Bosne. Pošto je uporedilo konstitutivna pravna obeležja krivičnih dela za koja se optuženi terete u optužnici i dokazane činjenice za svaku pojedinu opštinu i svaki zatočenički centar, pretresno veće je zaključilo da su počinjena sljedeća krivična dela. Zločini protiv čovečnosti i to. Progoni na političkoj, rasnoj i verskoj osnovi. Ubistvo, silovanje, deportacija, prisilno premeštanje kao nehumano delo, zatvaranje, nehumana dela. Teške povrede Ženevskih konvencija iz 1949. godine i to. Hotimično lišavanje života, seksualno zlostavljanje kao nečovečno postupanje, protivpravna deportacija civila, protivpravno premeštanje civila, protivpravno zatočavanje civila, nečovečno postupanje, uništavanje imovine širokih razmera koje nije opravdano vojnom nuždom, a izvedeno je protivpravno i bezobzirno, oduzimanje imovine koje nije opravdano vojnom nuždom, a izvedeno je protivpravno i
bezobzirno. I najzad, kršenja zakona i običaja ratovanja, i to okrutno postupanje, protivpravni fizički rad, bezobzirno razaranje gradova, naselja ili sela, ili pustošenje koje nije opravdano vojnom nuždom, uništavanje ili hotimično nanošenje štete objektima namenjenim religiji ili obrazovanju, pljačkanje javne i privatne imovine i, kada je u pitanju Mostar, protivpravni napad na civile i protivpravno terorisanje civila. Veće je odlučilo da ne razmatra tačku optužnica 26, okrutno postupanje, opseda Mostara, iz razloga koji se podrobno navode u trećem tomu presude. A događaje koji su se odigrali od juna 1993. do aprila 1994. godine u istočnom Mostaru, veće je analiziralo kao okrutno postupanje po tački optužnice 17. Pošto sam izneo zaključke veća u vezi sa krivičnim delima koja su počinjena u opštinama i zatočeničkim centrima navedenim u optužnici, sada ću sažeto izneti zaključke veća u vezi sa krivičnom odgovornošću optuženih prema navodima iz optužnice. Optuženi se terete za sve vidove odgovornosti predviđene članom 7.1 statuta, uključujući i počinjenje zločina putem učestvovanja u udruženom zločinačkom poduhvatu, kao i za odgovornost nadređenog shodno članu 7.3 statuta. S obzirom na razmere krivičnih dela koje se šestorici optuženih stavljaju na teret, a za koje veće smatra da su dokazana, veće je većinom glasova, uz moje suprotno mišljenje, odlučilo da analiza krivične odgovornosti na osnovu učestvovanja u udruženom zločinačkom poduhvatu predstavlja pravni pristup kakav valja usvojiti. Shodno tome, ostali vidovi odgovornosti na osnovu kojih se optuženi terete u optužnici uzimaju se u obzir samo kada je reč o krivičnim delima koje ne potpadaju pod udruženi zločinački poduhvat. Veće je, dakle, većinom glasova odlučilo da je postojao udruženi zločinački poduhvat koji je za krajni cilj imao uspostavljanje hrvatskog entiteta delimično u granicama Hrvatske Banovine iz 1939. godine, kako bi se omogućilo ponovno ujedinjenje hrvatskog naroda. Ovaj hrvatski entitet u Bosni i Hercegovini trebalo je ili da se pripaji Hrvatskoj nakon eventualnog raspada Bosne i Hercegovine, ili da postane nezavisna država unutar Bosne i Hercegovine tesno povezana sa Hrvatskom. Veće je zaključilo, i dalje većinom glasova, da su već u decembru 1991. godine članovi rukovodstva Hrvatske zajednice Herceg Bosne, među kojima je Mate Boban, predsjednik Hrvatske zajednice, a potom Hrvatske republike Herceg Bosne, i čelnici Hrvatske, među kojima je Franjo Tuđman, predsjednik Hrvatske, ocenili da je za ostvarivanje krajnjeg cilja, to jest za uspostavljanje hrvatskog entiteta, kakav sam malo čas opisao, neophodno promeniti nacionalni sastav stanovništva na teritorijama za koje se tvrdilo da pripadaju Hrvatskoj zajednici Herceg Bosni. U najmanju ruku od kraja oktobra 1992. godine Jadranko Prlić, Bruno Stojić, Milivoj Petković i Slobodan Praljak znali su da je ostvarivanje ovog cilja u suprotnosti sa mirovnim pregovorima koji su se vodili u Ženevi i da podrazumeva premeštanje muslimanskog stanovništva izvan teritorije Herceg Bosne. Iz dokaza se vidi da su počev od sredine januara 1993. čelnici HVO-a
i neki hrvatski čelnici imali nameru da učvrste kontrolu nad područjima na koje su polagali pravo i započnu etničko čišćenje datih područja kako bi ona postala većinski ili gotovo u celosti Hrvatska. Prema tome, udruženi zločinački poduhvat počeo je sredinom januara 1993. HVO je sproveo prethodno opisane vojne kampanje na područjima koje je smatrao hrvatskim kako bi ojačao svoje prisustvo. Vojne kampanje, naime, pratilo je iseljavanje muslimanskog stanovništva. HVO je također organizovao iseljavanje hrvatskog stanovništva iz Srednje Bosne u Hercegovinu. To iseljavanje imalo je za cilj da zaštiti jedan deo hrvatskog stanovništva iz Srednje Bosne od borbi koje su se vodile u tom području, ali i da ojača prisustvo Hrvata u Herceg Bosni. I to sa ciljem da odnos snaga prevagne u korist Hrvata. Usled ove činjenice, deo hrvatskih stanovnika iz Srednje Bosne je otišao dobrovoljno, dok je druge HVO iselio uz primjenu sile. Veće smatra da brojni zločini koje su snage HVO-a počinile nad muslimanima od januara 1993. do aprila 1994. uglavnom ukazuju na očevidan obrazac ponašanja. U većini slučajeva ove zločine nije nasumice počinila šačica nedisciplinovanih vojnika. Naprotiv, zločini su bili ishod plana koji su pripremili učesnici u udruženom zločinačkom poduhvatu kako bi oterali muslimansko stanovništvo iz Herceg Bosne. Veće je uvereno da su učesnici u udruženom zločinačkom poduhvatu obezbeđivali kadrove i koordinaciju za operacije na terenu kako bi se počinili gore pomenuti zločini. Oni su uspostavili sistem proterivanja muslimanskog stanovništva koje je živelo na teritoriji Herceg Bosne putem iseljavanja i ili zatočavanja civila, ubistava i uništavanja imovine tokom napada, zlostavljanja i razaranja tokom operacija deložiranja, zlostavljanja i loših uslova u zatočeništvu, putem opšte i gotovo sistematske upotrebe zatočenika za obavljanje radova duž linije fronta, a ponekad i kao živog štita, putem ubijstava i zlostavljanja do kojih je dolazilo tokom takvog prisilnog rada i najzad putem iseljavanja zatočenika i njihovih porodica izvan teritorije Herceg Bosne nakon puštanja zatočenika na slobodu. Shodno tome, u okvire zajedničkog plana udruženog zločinačkog poduhvata potpadaju krivična dela za koje se optuženi terete po sljedećim tačkama optužnice: 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24 i 25. Pored toga, veće ističe da su tokom kampanje deložiranja ili zatočavanja koje je HVO sprovodio nad muslimanima, pripadnici HVO-a počinili i druge zločine koji nisu bili sastavni deo zajedničkog zločinačkog cilja, ali jesu predstavljali prirodnu i predvidljivu posljedicu njegovog sprovođenja u delo. Reč je o krađama, silovanjima i seksualnim zlostavljanjima, o jednom broju ubistava počinjenih tokom kampanje deložiranja, o ubistvima usled loših uslova u zatočeništvu ili zlostavljanja u zatočeničkim centrima i najzad o rušenju džamija u Sovićima i Doljanima u aprilu 1993. Treba isteći da po mišljenju veća zločini počinjeni u opštini Prozor u oktobru 1992. ne spadaju u udruženi zločinački poduhvat. Veće je, kao što ću to kasnije izložiti, analiziralo
eventualno krivičnu odgovornost optuženih za te zločine sa tačke gledišta drugih oblika odgovornosti predviđenih statutom. U osmišljavanju i ostvarivanju zajedničkog zločinačkog cilja, jedna grupa hrvatskih javnih ličnosti, među kojima se ističu Franjo Tuđman, Gojko Šušak, Janko Bobetko, Mate Boban, Jadranko Prlić, Bruno Stojić, Slobodan Praljak, Milivoj Petković, Valentin Ćorić i Berislav Pušić, postigla je međusobni dogovor. Iz svih činjeničnih i pravnih zaključaka koje veće izvelo, proizilazi da su se organi, strukture i ljudstvo HVO-a koristili radi ostvarivanja različitih aspekata zajedničkog zločinačkog cilja. Pošto je utvrdilo kakvi su bili krajnji cilj i zajednički zločinački cilj poduhvata, veće je razmotrilo pitanje da li je svaki od optuženih hotimično učestvovao u udruženom zločinačkom poduhvatu, da li mu je značajno doprineo i da li je delio nameru da počini zločine tokom ostvarivanja zajedničkog zločinačkog cilja. Sada ću se osvrnuti na Jadranka Prlića. Od 14. augusta 1992. do kraja aprila 1994. Jadranko Prlić kao predsjednik HVO-a, a zatim predsjednik vlade Hrvatske Republike Herceg-Bosne, imao je velike ovlasti de jure i de facto u koordinaciji i rukovođenju radom HVO-a i vlade. Pored ostalog, imao je ovlasti u vezi sa zatočeničkim centrima HVO-a, konkretno ovlast za njihovo otvaranje i zatvaranje. Najzad, on je igrao ključnu ulogu u odnosima između HVO-a, Hrvatske zajednice, kasnije Republike Herceg-Bosne i vlade Hrvatske. Upravo radeći na tim funkcijama, Jadranko Prlić je izradio ultimatume iz januara i aprila 1993. godine upućene armiji BiH, kojima se od nje traži da se na teritoriju Herceg-Bosne potčini HVO. Posljedice tih ultimatuma bile su već spomenute vojne operacije u općinama Gornji Vakuf, Prozor i Jablanica, u okviru kojih su počinjeni brojni zločini nad muslimanskim stanovništvom. Vijeće je uvjereno da je Jadranko Prlić značajno doprinio ostvarenju tog plana u tim općinama, tako što je planirao, omogućavao i ohrabrivao zločine koje su počinili pripadnici HVO-a. Pored toga, Jadranko Prlić je odobravao hapšenje i zatočavanje koje HVO u Mostaru provodio od 9. maja 1993. i svjesno je zatvarao oči pred akcijama etničkog čišćenja koje su se sa sve više nasilja izvodile tijekom ljeta 1993. u Mostaru. Dana 30. juna 1993. Jadranko Prlić je Hrvate ponovno pozvao na oružje protiv muslimana i prihvatio je masovno zatočavanje muslimana, koje HVO simultano i sistematski vršio u više općina koje je rukovodstvo Hrvatske zajednice, kasnije Republike Herceg-Bosna, smatralo hrvatskima. Jadranko Prlić je podržao opsadu istočnog Mostara koju je proveo HVO. Dok je muslimansko stanovništvo pod opsadom živjelo u strašnim uvjetima, pod stalnom vatrom i granatiranjem HVO-a, Jadranko Prlić je osobno doprinio blokiranju dostave humanitarne pomoći u taj sektor grada i to je činio mjesecima.
Jadranko Prlić je osim toga znao za brojne zločine koje su počinili pripadnici oružanih snaga Hrvatske zajednice kasnije Republike Herceg Bosne. Tako je znao i za teške uvjete u kojima su muslimani, koje je uhapsio HVO, držani u zatočeništvu u zatvorima u Dretelju, Gabeli i na heliodromu. Unatoč tome opravdavao je zatočavanje muslimanskih civila i poricao stvarnost njihovog položaja. Jadranko Prlić je, dakle, prihvaćao i ohrabrivao te uvjete krajnje nesigurnosti koji loše postupanje sa zatočenicima u više HVO-ovih zatočeničkih centara. Također, bio je informiran o korištenju zatočenika s heliodroma i iz vojna na fronti, kao i o fizičkom zlostavljanju tih zatočenika za vrijeme rada na liniji fronte ili kada su ih koristili kao živi štit. Zbog toga što nije intervenirao, iako je za to imao mogućnost, i ostao na vlasti, iako je znao za počinjene zločine, vijeće smatra da je jedini razumno moguć zaključak taj da je Jadranko Prlić omogućio i prihvatio da se čine zločini protiv muslimana u sklopu njihovog sistematskog zatočavanja koje je provodio HVO. Jadranko Prlić je podržavao i politiku protjerivanja zatočenih muslimana i njihovih obitelji preko Hrvatske u treće zemlje i sudjelovao je u, tako reći, simultanom iseljavanju Hrvata iz Srednje Bosne sa ciljem da se oni nasele na teritorije koje je svojatala Herceg Bosna. Vijeće ocjenjuje da je jedini razumni zaključak koji se može izvesti taj da je Jadranko Prlić posjedovao namjeru da muslimansko stanovništvo iseli sa teritorija koji je svojatala Herceg Bosna kako bi onamo naselio Hrvate iz Srednje Bosne. Većina članova vijeća, ja se ne slažem s ovim oblikom odgovornosti, uvjerena je van razumne sumnje da je Jadranko Prlić značajno doprinio udruženom zločinačkom pothvatu i da je bio jedan od njegovih glavnih članova. Osim toga, iz njegovog doprinosa proizlazi da je on posjedovao namjeru da ostvari zajednički zločinački cilj protjerivanja muslimanskog stanovništva i da se čine spomenuti zločini kako bi se taj cilj proveo. Vijeće pored toga ocjenjuje da je Jadranko Prlić na osnovi svog sudjelovanja u ostvarivanju zajedničkog zločinačkog cilja i svojih saznanja o činjenicama razumno mogao predvidjeti počinjenje kaznenih djela ubojstva i seksualnog zlostavljanja tijekom akcije deložiranja muslimana iz Zapadnog Mostara, djela krađe činjena tijekom akcija protjerivanja stanovništva u Gornjem Vakufu, Jablanici i Zapadnom Mostaru, ubojstva u sklopu zatočenja u Sovićima, kao i rušenje dviju džamija u Sovićima i Doljanima. On je prihvatio i preuzeo rizik da bi ti zločini mogli biti počinjeni. Sada ću se osvrnuti na odgovornost Brune Stojića. U razdoblju od 3. jula 1993. do 15. novembra 1993. Bruno Stojić je kao načelnik odjela obrane imao velike ovlasti de jure i de facto nad većinom sastavnica oružanih snaga i vojne policije zajednice kasnije Republike Herceg Bosne. U tom svojstvu je imao komandu i vršio je efektivnu kontrolu nad oružanim snagama HVO-a, kao i nad vojnom policijom. Konkretno, tako što je donosio odluke o vojnim operacijama, osiguravao njihovo izvršenje putem zapovjednog lanca i izdavao naređenja načelniku uprave vojne policije, uključujući naređenja neposredno povezana s operacijama na terenu. Bruno Stojić je sudjelovao i u razradi politike obrane Hrvatske zajednice, kasnije Republike Herceg Bosne, kao sudionik brojnih sudbinskih sastanaka HVO-a. Kao predstavnik HVO-a sudjelovao je i u mirovnim pregovorima najvišeg nivoa.
U okviru svojih funkcija Bruno Stojić je omogućio izvođenje vojnih operacija HVO-a u Gornjem Vakufu u januaru 1993. godine. Sudjelovao je u planiranju vojnih operacija HVO-a u Mostaru 9. maja 1993. i u danima poslije toga. Sudjelovao je u organizaciji izvođenju kampanja deložiranja muslimana u zapadnom Mostaru u ljetu 1993. godine. Najzad, sudjelovao je u planiranju vojnih operacija u Varešu u oktobru 1993. a time i u brojnim zločinima počinjenim u sklopu tih operacija. Bruno Stojić je bio informiran o zločinima koje je HVO počinio tijekom vojnih operacija u Gornjem Vakufu u januaru 1993. i u Jablanici u aprilu 1993 à Chopina. Depuis le loge. O deložiranju muslimanskog stanovništva u julu 1993. u Čapljini, o granatiranju i napadima na članove međunarodnih organizacija, kao i o lošim životnim uvjetima muslimanskog stanovništva u istočnom Mostaru. Također, bio je informiran o činjenici da muslimani zatočeni od strane HVO-a u zatvorima u Ljubuškom, Dretelju, Gabeli i na heliodromu nisu držani u uvjetima u skladu s međunarodnim pravom. Bruno Stojić je unatoč tome nastavio da vrši efektivnu kontrolu nad oružanim snagama i vojnom policijom tijekom cijelog trajanja svojeg mandata načelnika odjela obrane. Pored toga, Bruno Stojić nije ulagao zbiljnije napore da se stane u kraj činjenju zločina, iako je imao potrebne ovlasti i to mu je bila dužnost. Istovremeno pokušao je da porekne svoju odgovornost pred predstavnicima međunarodnih organizacija. Vijeće je ocijenilo da je jedini zaključak koji se može izvesti taj da je Bruno Stojić prihvatio činjenje tih krivičnih djela. Većina članova vijeća, koja nije jednoglasna u vezi s oblikom odgovornosti, uvjerena je van razumne sumnje da je Bruno Stojić značajno doprinio udruženom zločinačkom pothvatu tako što je vršio kontrolu nad oružanim snagama i djelovao kao veza između njih i vlade. Osim toga, iz njegovog doprinosa proizlazi da je on posjedovao namjeru da ostvari zajednički zločinački cilj protjerivanja muslimanskog stanovništva i počinjenje već spomenutih krivičnih djela kako bi se taj cilj proveo. Vijeće pored toga ocjenjuje da je Bruno Stojić na osnovi svojeg doprinosa ostvarivanju zajedničkog zločinačkog cilja i svojih saznanja o činjenicama razumno mogao predvidjeti djela seksualnog zlostavljanja počinjena tijekom operacija deložiranja muslimana iz zapadnog Mostara, kao i djela krađe počinjena tijekom operacija deložiranja u Gornjem Vakufu u januaru 1993. te u općini Mostar počevši od maja 1993. On je prihvatio i preuzeo rizik da bi ti zločini mogli biti počinjeni. Sada ću govoriti o odgovornosti Slobodana Praljka. U razdoblju od jeseni 1992. do 9. studenog 1993. Slobodan Praljak je imao velike ovlasti, prvo de facto, zatim i de jure i de facto, nad oružanim snagama i vojnom policijom Hrvatskog vijeća obrane. Naime, od jeseni 1992. do 24. srpnja 1993. Slobodan Praljak, koji je u to vrijeme obnašao dužnosti u Ministarstvu obrane Hrvatske, vodio je oružane snage Hrvatskog vijeća obrane konkretno tako što je preuzimao zapovijedanje određenim operacijama, izdavao zapovjedi postrojbama i primao izvještaje zapovjednika s terena. Kao predsjednik HVO-a sudjelovao u nastojanjima da se uspostavi zajedničko zapovijedanje s armijom BiH, te zapovijedajući određenim postrojbama vojne policije HVO-a. Također je imao ulogu posrednika u smirivanju napetosti između
raznih elemenata oružanih snaga Hrvatskog vijeća obrane. Zatim, od 24. srpnja 1993. do 9. studenog 1994. Slobodan Praljak je, kao zapovjednik glavnog stožera HVO-a, posjedovao zapovjedne ovlasti i vršio efektivnu kontrolu nad svim sastavnicama oružanih snaga HVO-a. U tom svojstvu donosio je odluke o vojnim operacijama i osiguravao njihovo izvršenje putem zapovjednog lanca. Slobodan Praljak je tako planirao, omogućavao i dobivao informacije o vojnim operacijama HVO-a u Gornjem Vakufu oko 18. siječnja 1993. Planirao je i vodio vojne operacije HVO-a u općini Prozor, koje su počele 24. srpnja 1993. Sudjelovao je u vođenju i planiranju operacija Hrvatskog vijeća obrane u općini Mostar od srpnja do početka studenoga 1993. uključujući i operaciju od 8. studenog 1993. koja je dovela do rušenja starog mosta u Mostaru. Najzad, sudjelovao je u planiranju i u rukovođenju operacijama Hrvatskog vijeća obrane u Varešu u listopadu 1993. Time je sudjelovao i u zločinima počinjenim u okviru tih operacija. Osim toga, Slobodan Praljak je bio informiran o tome da pripadnici oružanih snaga HVO-a premještaju i zatočavaju muslimansko stanovništvo Prozora u razdoblju od srpnja do kolovoza 1993. Znao je da će u općini Mostar biti počinjeni zločini, konkretno razaranje zgrada u istočnom Mostaru, uključujući džamije i stari most. Znao je za ubojstva, za ranjavanje i za napade na članove međunarodnih organizacija. On je omogućio ubojstva muslimana koji nisu pripadali nikakvim oružanim snagama, kao i uništavanje imovine u Stupnome dolu u listopadu 1993. Unatoč tome, Slobodan Praljak je nastavio obnašati svoje dužnosti sve do 9. studenog 1993. Osim toga, on nije ulagao ozbiljnije napore da se stane na kraj zločinima koje su činile oružane snage HVO-a. Naprotiv, on je poricao zločine počinjene nad muslimanima i omogućio nepoduzimanje kaznenog progona počinitelja tih zločina. Slobodan Praljak je konkretno doprinio nastojanjima Hrvatskog vijeća obrane u sakrivanju odgovornosti HVO-a za zločine u Stupnome dolu. Osim toga, Slobodan Praljak je djelovao kao posrednik između Hrvatske i Hrvatskog vijeća obrane s ciljem ostvarivanja zločinačkog cilja navedenog pothvata. Naime, zahvaljujući svojim dužnostima u Hrvatskoj vladi i u Hrvatskom vijeću obrane, bilo mu je poznata politika najviših hrvatskih vođa prema Herceg Bosni, za koju se i sam pokazao spremnim da je ostvaruje. U tom okviru je Slobodan Praljak prenosio zapovjedi, poruke i upute hrvatskih vođa, vođama Herceg Bosne, i sudjelovao u pribavljanju vojne potpore iz Hrvatske za oružane snage HVO-a. Većina članova vijeća, uz moje suprotno mišljenje u vezi s oblikom odgovornosti, uvjerila se izvan razumne sumnje da je Slobodan Praljak značajno pridonio udruženom zločinačkom pothvatu. Osim toga, iz njegovog doprinosa proizlazi da je on posjedovao namjeru da ostvari zajednički zločinački cilj protjerivanja muslimanskog stanovništva i počinjenja spomenutih zločina kako bi se taj cilj proveo. Vijeće osim toga ocjenjuje da je Slobodan Praljak na osnovi svog doprinosa ostvarivanju zajedničkog zločinačkog cilja i svojih saznanja o činjenicama razumno mogao predvidjeti da će tijekom operacija deložiranja u Gornjem Vakufu u siječnju 1993. i tijekom operacije HVO-a u Raštanima u kolovozu 1993. biti počinjena djela krađe i prihvatio je i preuzeo rizik da bi ti zločini mogli biti počinjeni. A sada ću govoriti o odgovornosti Milivoja Petkovića.
od 14. travnja 1992. do 26. travnja 1994. Milivoj Petković imao je velike ovlasti u vođenju i zapovjedanju svim sastavnicima oružanih snaga HVO-a. Prvo, kao načelnik glavnog stožera HVO-a do 24. srpnja 1993. a zatim kao zamjenik zapovjednika navedenog stožera do 26. travnja 1994. Milivoj Petković je predstavljao i angažirao HVO u mirovnim pregovorima i izdavao zapovjedi za prekid vatre. Najzad, on je prenosio zapovjedi i odluke političkih i izvršnih organa Hrvatske zajednice, a kasnije Republike Herceg Bosne, koje je dobijao posredstvom predstojnika odjela obrane Brune Stojića i brinuo se za informiranje političkih organa u vezi s vojnom situacijom na terenu. Milivoj Petković je planirao i omogućio vojne operacije u općini Gornji Vakuf u siječnju 1993. Planirao je i rukovodio vojnim operacijama u općini Jablanica u travnju 1993. Onemogućio međunarodnim promatračima pristup selima Soviće i Doljani i koordinirao preseljenje civila u Gornji Vakuf. Vodio je vojne operacije u općini Prozor. Dakle, rukovodio je vojnim operacijama u općini Prozor u travnju i lipnju 1993. i planirao operacije u srpnju i kolovozu 1993. Sudjelovao je u planiranju granatiranja istočnog Mostara, blokirao pristup humanitarnim konvojima za muslimansko stanovništvo istočnog Mostara, planirao vojnu ofenzivu na stari dio grada Mostara, uključujući ofenzivu od 8. studenog 1993. koja je dovela do rušenja staroga mosta u Mostaru. Dana 30. lipnja 1993. naredio je hapšenje muškaraca koji nisu bili pripadnici oružanih snaga u općinama Mostar, Stolac i Čapljina. Planirao je vojne operacije na Vareš u listopadu 1993. i sudjelovao u provedbi fingirane istrage o događajima u Stupnome dolu i fiktivnih sankcija protiv Ivice Rajića. Time je sudjelovao u zločinima koji su počinjeni u okviru tih vojnih operacija. Milivoj Petković je znao da su mnogi muslimani zatočeni u zatočeničkim centrima HVO-a. On je zapovjedio i odobrio slanje zatočenika s heliodroma i logora Viti na otok na rad na crti bojišnice. Unatoč tome, Milivoj Petković je nastavio vršiti efektivnu kontrolu nad oružanim snagama sve do travnja 1994. iako je znao da su njihovi pripadnici počinili i da čine kaznena djela. Milivoj Petković je nastavio voditi i vršiti kontrolu nad postrojbama HVO-a, među kojima nad kažnjeničkom bojnom, njezinim antiterorističkim grupama i pukovnijom Bruno Bušić, iako je znao da su one počinile brojne zločine. I dalje ih angažirajući na bojištu, odnosno ne poduzimajući nikakve mjere, da bi se izbjeglo počinjenje novih zločina, on je ohrabrivao počinjenje novih kaznenih djela. Vijeće većinom glasova, uz moje suprotno mišljenje u vezi s oblikom odgovornosti, uvjerilo se izvan razumne sumnje da je Milivoj Petković značajno pridonio udruženom zločinačkom pothvatu. Osim toga, iz njegovog doprinosa proizlazi da je posjedovao namjeru ostvarenja zajedničkog zločinačkog cilja protjerivanja muslimanskog stanovništva i počinjenja spomenutih zločina da bi se taj cilj proveo. Osim toga, vijeće ocjenjuje da je Milivoj Petković na osnovi svoga doprinosa ostvarivanju zajedničkog zločinačkog cilja i svojih saznanja o činjenicama razumno mogao predvidjeti djela seksualnog nasilja, da će djela seksualnog načina zlostavljanja biti počinjena tijekom operacija deložiranja muslimanskog stanovništva iz zapadnog Mostara u periodu od juna 1993. do veljače 1994. i tijekom vojnih operacija u Varešu krajem listopada 1993.
dijela krađe počinjena tijekom deložiranja u općini Gornji Vakuf u siječnju 1993. u općini Jablanica u travnju 1994. u općini Mostar od lipnja do 93. do veljače 94. tijekom vojnih operacija u Varešu krajem listopada 1993. kao i rušenje džamija u Sovićima i Doljanima tijekom operacija u općini Jablanica u travnju 1993. On je prihvatio i preuzeo rizik da bi ti zločini mogli biti počinjeni. Concernant la responsabilité de Valentin Čović. Entre juin 1992 et le 10 novembre 1993, Valentin Čović en sa qualité de chef de l'administration de la police militaire avait un pouvoir important de jurer de facto. Il y a un problème, j'entends pas la traduction en BHS. Ne čujem prijevod na BHS. Ponovit ću. U razdoblju od juna 1992. do 10. novembra 1993. Valentin Čorić je u svojem svojstvu načelnika uprave vojne policije imao velike ovlasti de jure i de facto nad svim jedinicama vojne policije u HVO-u. Konkretno, Valentin Čorić je rukovodio i zapovjedao jedinicama vojne policije i imao je nadležnost nad njihovim predpočinjavanjem u borbenim akcijama. Imao je ovlasti da sudjeluje u borbi protiv kriminala u HVO-u. Bio je nadležan za kontroliranje protoka osoba i roba na teritoriju Herceg Bosne, pa tako i konvoja s humanitarnom pomoći. I konačno, raspolagao je važnim ovlastima nad funkcioniranjem mreže zatočeničkih centara HVO-a. Od trenutka kada je Valentin Čorić 10. novembra 1993. imenovan za ministra unutarnjih poslova, bio je i dalje u mogućnosti da se bori protiv kriminaliteta u HVO-u i u dodatnoj mjeri bio nadležan za kontroliranje slobode kretanja osoba i roba na teritoriji Herceg Bosne, pa tako i konvoja s humanitarnom pomoći. U okviru svojih funkcija Valentin Čorić je svjesno angažirao jedinice vojne policije u operacijama deložiranja u općini Gornji Vakuf u januaru 1993. općinama Stolac i Čapljina tijekom ljeta 1993. te u Mostaru u razdoblju od maja do oktobra 1993. Time je omogućio hapšenje i potom zatočavanje muslimana u tim općinama i doprinio počinjenju za vrijeme tih akcija zločina koje sam već opisao. Valentin Čorić je do 10. novembra 1993. igrao ključnu ulogu u funkcioniranju mreže zatočeničkih centara HVO-a. Doprinio je držanju tisuća muslimana u zatočeništvu pod teškim uvjetima tijekom kojeg su ti ljudi premlaćivani, zlostavljani i ponižavani. Redovito je nalagao ili dopuštao da se oni koriste za obavljanje radova na liniji fronte. Osim toga, usprkos alarmantnim informacijama koje je dobivao, Valentin Čorić ništa nije poduzeo da bi spriječio da se zatočenici s heliodroma šalju na liniju fronte kako bi tamo radili, pri čemu su mnogi od njih ubijeni ili ranjeni. U augustu 1993. Čorić je naredio prisilni odlazak muslimanskih snaga iz općine Ljubuški na teritoriju BiH, naloživši njihovo oslobađanje pod uvjetom da zajedno sa svojim obiteljima napuste to područje i preko Hrvatske odu u inozemstvo. Većina u vijeću, uz moje suprotno mišljenje u vezi s oblikom odgovornosti, uvjerila se izvan razumne sumnje da je Valentin Čorić u značajnoj mjeri doprinio udruženom zločinačkom
njegovom pothvatu. Iz njegovog doprinosa, između ostalog, slijedi da je on imao namjeru ostvariti zajednički zločinački cilj da se protjera muslimansko stanovništvo i da se počine već ranije navedeni zločini kako bi se taj cilj proveo. Vijeće na koncu ocjenjuje da je na osnovi svojeg doprinosa ostvarivanju zajedničkog zločinačkog cilja i svojeg poznavanja činjenica, Valentin Ćorić mogao razumno predvidjeti da će u januaru 1993. tijekom akcija deložiranja u općini Gornji Vakuf biti počinjena djela krađe i seksualnog zlostavljanja, da će od početka maja 1993. u operacijama deložiranja u Zapadnom Mostaru biti počinja seksualna zlostavljanja i djela krađe, te da će u augustu 1993. usta zlostavljanja u zatvoru Dretelj neki od zatočenika preminuti. On je prihvatio i preuzeo rizik da bi ti zločini mogli biti počinjeni. Završit ću s odgovornošću Berislava Pušića. U razdoblju od aprila 1993. do aprila 1994. Berislav Pušić obnašao je više funkcija, a visoki funkcionari HVO-a s vremenom su mu davali sve veće odgovornosti. Tako je u aprilu 1993. Berislav Pušić bio osoba zadužena za kontrolu u kriminalističko-istražnom odjeljenju uprave vojne policije. Od maja 1993. bio na funkcijama u komisiji zaduženoj za razmjenu zarobljenika i drugih osoba, da bi 5. jula 1993. postao predsjednik njezinog izvršnog organa, odnosno službe za razmjenu. Osim toga, Bruno Stojić je 6. augusta 1993. Berislava Pušića postavio na čelo komisije koja upravljala zatvorima i zatočeničkim centrima HVO-a. I konačno, Berislav Pušić je imao značajne reprezentativne ovlasti u ime HVO-a u odnosu na međunarodnu zajednicu i visoke funkcionare iz Hrvatske i BiH, zbog čega je bio važan akter u pregovorima u vezi s razmjenama i kretanjem osoba. Berislav Pušić znao je za masovna hapšenja muslimana u Herceg-Bosni i to od aprila 1993. kada su hapšenja krenula u općini Jablanica. Berislav Pušić znao je za vrlo teške uvjete u kojima su muslimani bili zatočeni u školi u Sovićima, u zatvorima u Dretelju, Gabeli i Ljubuškom, kao i na heliodromu, a znao je i za zlostavljanje zatočenika na heliodromu i u zatočeničkom objektu Vojno. Vijeće konstatira da on nikada nije poduzeo potrebne mjere kako bi se ti uvjeti popravili ili zlostavljanja prekinula. Budući da je nastavio obnašati svoje funkcije u HVO, vijeće smatra da je jedini mogući zaključak da je Berislav Pušić prihvaćao te zločine. Berislav Pušić igrao je važnu ulogu kada je riječ o upotrebi zatočenika s heliodroma za radove na liniji fronte, budući da je bio jedna od osoba koja je to mogla odobriti. Nastavio je slati zatočenike na rad na liniji fronte, iako je znao da su neki zatočenici tamo poginuli ili bili ranjeni. Berislav Pušić stoga je doprinio počinjenju tih zločina. Kada je Mate Boban donio odluku o zatvaranju zatočeničkih centara HVO-a, Berislav Pušić odigrao je važnu ulogu u organizaciji zatvaranja tih centara, pobrinuvši se da muslimani napuste teritorij Herceg Bosne. Berislav Pušić znao je za razaranja u selima Sovići i Doljani u aprilu 1993. i za premještanje stanovništva iz tih sela na teritoriji pod kontrolom armije BiH krajem maja 1993. Znao je i da je muslimansko stanovništvo iz općine Čapljina, kao i Zapadnog Mostara, premješteno na teritorij pod kontrolom armije BiH
imao je saznanja o užasnim uvjetima života koji su vladali u istočnom Mostaru uslijed opsade HVO-a i sudjelovao je u ometanju humanitarnih evakuacija. Usprkos kontakata koje je imao s raznim osobama odgovornima za zatočeničke centre HVO-a, kao i s visokim funkcionarima HVO-a, Berislav Pušić nije poduzeo nikakve ozbiljne napore da bi okončao zločine koji su se vršili u zatočeničkim centrima ili prilikom hapšenja muslimana, a nije ih niti pokušao prijaviti. Naprotiv, Berislav Pušić uvijek je nastojao izbjeći neugodna pitanja predstavnika međunarodnih organizacija ili svojih sugovornika na muslimanskoj strani, te tim predstavnicima i novinarima davao zbunjujuće, što više lažne informacije, nastojeći tako nijekati ili značajno umanjiti zločine koji su nad muslimanima vršili pripadnici HVO-a. Većina u vijeću, uz moje suprotne mišljenje u vezi s oblikom odgovornosti, uvjerila se izvan razumne sumnje da je Berislav Pušić u značajnoj mjeri doprinio udruženom zločinačkom pothvatu. Iz njegovog doprinosa, između ostalog, slijedi da je on imao namjeru ostvariti zajednički zločinački cilj da se protjera muslimansko stanovništvo i da se počine već ranije navedeni zločini kako bi se taj cilj ostvario. Vijeće nije prihvatilo da su zločini počinjeni u općini Prozor u oktobru 1992. dio udruženog zločinačkog pothvata. Vijeće je razmatralo odgovornost optuženih na osnovi drugih vidova sudjelovanja za koje se tereti u optužnici. Dokazi uvršteni u spis vijeću su omogućili da izvede zaključke o odgovornosti isključivo na osnovi člana 7.3 statuta samo u odnosu na Valentina Ćorića. Valentin Ćorić je 25. oktobra 1992. bio obaviješten o tome da su pripadnici vojne policije ukrali muslimanska vozila. Usprkos tim informacijama, Valentin Ćorić nije ništa učinio kako bi kaznio počinitelje, iako je imao i ovlasti i obavezu da nešto poduzme. Osim toga, Valentin Ćorić je u to isto vrijeme bio upozoren da su za vrijeme borbi u Prozoru oštećene mnoge kuće. Informacije kojima je Valentin Ćorić raspolagao bile su dovoljno zabrinjavajuće da bi opravdale dodatnu istragu u vezi s tim razaranjima, no ona nije pokrenuta. Budući da nije izvršio svoje obaveze koje proizlaze iz njegovog nadređenog položaja u hijerarhiji, većina u vijeću, uz moje protivno mišljenje, zaključila je da je Valentin Ćorić odgovoran na osnovi člana 7.3 statuta za djela krađe i razaranja počinjena u općini Prozor u oktobru 1992. Sada ću pročitati dispozitiv. Gospodine Prlić, molim vas da ustanete. Iz razloga koje sam upravo iznio, vijeće jednoglasno vas, Jadranka Prlića, oglašava krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 1, 6 do 13, 15, 16, 18, 19 i 21 do 25. Većina u vijeću, uz moje protivno mišljenje, oglašava vas krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 2 do 5. Zbog načela kumulativnosti osuda, vijeće neće izreći osuđujuću presudu za točke 14, 17 i 20 optužnice. Shodno tome, vijeće vam jednoglasno izriče jedinstvenu zatvorsku kaznu u trajanju od 25 godina koja počinje teći od današnjeg dana i u koju će vam se uračunati vrijeme provedeno u pritvoru.
Na osnovi pravila 103C pravilnika ostaćete u pritvoru Međunarodnog suda dok se ne dovrše pripreme za vaše prebacivanje u državu u kojoj ćete izdržavati svoju kaznu. Izvolite sjesti. Gospodine Stojić, molim vas da ustanete. Iz razloga koje sam upravo iznio, Vijeće jednoglasno vas, Brunu Stojića, oglašava krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 1, 6 do 13, 15, 16, 18, 24 i 25. Većina u Vijeću, uz moje protivno mišljenje, oglašava vas krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 2 do 5, 19 i 25. 21 do 23. Zbog načela kumulativnosti osuda, Vijeće neće izreći osuđujuću presudu za točke 14, 17 i 20 optužnice. Shodno tome, Vijeće vam jednoglasno izriče jedinstvenu zatvorsku kaznu u trajanju od 20 godina, koja počinje teći od današnjeg dana i u koju će vam se uračunati vrijeme provedeno u pritvoru. Na osnovi pravila 103C pravilnika ostaćete u pritvoru Međunarodnog suda dok se ne dovrše pripreme za vaše prebacivanje u državu u kojoj ćete izdržavati svoju kaznu. Izvolite sjesti. Gospodine Praljak, molim vas da ustanete. Iz razloga koje sam upravo iznio, Vijeće jednoglasno vas, Slobodana Praljka, oglašava krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 1, 6 do 13, 15, 16, 18, 19, 21, 24 i 25. Većina u Vijeću, uz moje protivno mišljenje, oglašava vas krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 2, 3, 22 i 23. Većina u Vijeću, uz moje protivno mišljenje, oslobađa vas krivnje za točke optužnice 4 i 5. Zbog načela kumulativnosti osuda, Vijeće neće izreći osuđujuću presudu za točke 14, 17 i 20 optužnice. Shodno tome, Vijeće vam jednoglasno izriče jedinstvenu zatvorsku kaznu u trajanju od 20 godina koja počinje teći od današnjeg dana i u koju će vam se uračunati vrijeme provedeno u pritvoru. Na osnovi pravila 103C pravilnika ostaćete u pritvoru Međunarodnog suda dok se ne dovrše pripreme za vaše prebacivanje u državu u kojoj ćete izdržavati svoju kaznu. Izvolite sjesti. Gospodine Petković, molim vas da ustanete. Iz razloga koje sam upravo iznio, Vijeće jednoglasno vas, Milivoja Petkovića, oglašava krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 1, 6 do 13, 15, 16, 18, 19 i 21, 24 i 25. Većina u Vijeću, uz moje protivno mišljenje, oglašava vas krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 2 do 5, 22 i 23. Zbog načela kumulativnosti osuda, Vijeće neće izreći osuđujuću presudu za točke 14, 17 i 20 optužnice. Shodno tome, Vijeće vam jednoglasno izriče jedinstvenu zatvorsku kaznu u trajanju od 20 godina koja počinje teći od današnjeg dana i u kojoj će vam se uračunati vrijeme provedeno u pritvoru. Na osnovi pravila 103C pravilnika ostaćete u pritvoru Međunarodnog suda dok se ne dovrše pripreme za vaše prebacivanje u državu u kojoj ćete izdržavati svoju kaznu. Izvolite sjesti. Gospodine Ćorić, molim vas da ustanete. Iz razloga koje sam upravo iznio,
vijeće jednoglasno vas, Valentina Ćorića, oglašava krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 1, 6 do 13, 15, 16, 18, 24 i 25. Većina u vijeću, uz moje protivno mišljenje, oglašava vas krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 2 do 5, 19 i 21, do 23. Većina u vijeću, uz moje protivno mišljenje, oglašava vas krivim na osnovi člana 7.3 statuta za točke optužnice 15, 16, 19 i 23 za zločine u općini Prozor u oktobru 1992. Zbog načela kumulativnosti osuda, vijeće neće izreći osuđujuću presudu za točke 14, 17 i 20 optužnice. Shodno tome, vijeće vam jednoglasno izriče jedinstvenu zatvorsku kaznu u trajanju od 16 godina koja počinje teći od današnjeg dana i u koju će vam se uračunati vrijeme provedeno u pritvoru. Na osnovi pravila 103c pravilnika ostaćete u pritvoru Međunarodnog suda dok se ne dovrše pripreme za vaše prebacivanje u državu u kojoj ćete izdržavati svoju kaznu. Izvolite sjesti. Gospodine Pušić, molim vas da ustanete. Iz razloga koje sam upravo iznio, vijeće jednoglasno vas, Berislava Pušića, oglašava krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 6 do 13, 15, 16 i 18. Većina u vijeću, uz moje protivno mišljenje, oglašava vas krivim na osnovi člana 7.1 statuta za točke optužnice 1 do 3, 19, 21, 24 i 25. Vijeće vas jednoglasno oslobađa krivnje za točke optužnice 4, 5, 22 i 23. Zbog načela kumulativnosti osuda, vijeće neće izreći osuđujuću presudu za točke 14, 17 i 20 optužnice. Shodno tome, vijeće vam jednoglasno izriče jedinstvenu zatvorsku kaznu u trajanju od 10 godina koja počinje teći od današnjeg dana i u koju će vam se uračunati vrijeme provedeno u pritvoru. Na osnovi pravila 103c pravilnika ostaćete u pritvoru Međunarodnog suda dok se ne dovrše pripreme za vaše prebacivanje u državu u kojoj ćete izdržavati svoju kaznu. Sudac Treksel ovoj presudi prilaže jedno izdvojeno i jedno djelomično protivno mišljenje. Ja presudi priležem jedno izdvojeno i jedno djelomično protivno mišljenje. Zahvaljujem, zasjedanje je završeno. Ustanite, molim.